Nakon gotovo 17 godina strani dragovoljci okupili su se kako bi iskazali poštovanje za poginule i nestale suborce. Ogorčeni su što mnogima nikada nije priznat status branitelja. 64 lost their life, 84 were wounded, and today only 20 of us have the branitelli status. I am not talking about the mirovina, I'm not talking about invalid status, I'm just talking about the card, branitelli status. The government gave 500,000 of these cards. Gaston je u Hrvatsku stigao 1991. kao novinar. You know, what was happening here was so terrible, you know, and after 2 weeks, you know, I just threw the camera and I took a Kalashnikov. Kao bivši vojnik osjećao je da mu je dužnost pomoći. And the people here, you know, they had uniform, but they were not soldiers. 1 month before, they were students, workers, cooks, teachers, and I was the only one who knew what to do. Gastonov kolega iz Velike Britanije rat u Hrvatskoj je pratio na televiziji. Odmah mu je, kaže, bilo jasno tko je agresor. Bio sam jako ljut, bolje reći gnjevan protiv EU i UN-a, da sam odlučio doći i da uključim u ratu. Motiv mu je, među ostalim, priznaje, bila i želja za avanturom, ali i strah da bi se domovinski rat mogao pretvoriti u globalni sukob. U Hrvatskoj je nakon rata ostao. Shvatio sam, nisam odlučio, nego shvatio sam bih rekao, 20. rujan 1992. godine da nisam želio vratiti Engleska. Iako je sam nakon ranjavanja dobio status ratnog invalida, žao mu je što su njegovi kolege pali u zaborav. Ja bi rekao osobno da vlast su prespremni zaboraviti ko može, da stranci su najlakše. Mi smo uvijek imali teško vrijeme sa birokraciji i vlast. Jedan razlog, zato mi ne razumijemo hrvatski način. Od početka rata Hrvatsku je branio i Nizozemac Raymond van der Linden. Bio sam u nizozemski vojska i stekao mi je ugovor i onda sam planirao otići u Legija stranaca, a međutim između vreme se pojavio ovaj rat. Slike rata ubrzale su donošenje odluke. Nismo mi mogli sjesti doma na trosjet i gledati televiziju što se ovdje događa, dok i moja država zapravo ništa nije učinio za ovaj narod. To se zove kao demokratski država. Nakon više ranjavanja na Gospićkom bojištu stekao je status invalida. Oženio se, dobio djecu i ostao živjeti u Hrvatskoj. Smatra da je za njegove suborce nakon rata učinjeno nedovoljno. Da budem iskreno, prema nas strani dragovoljca vrlo malo, nažalost. I zato je jedna dobra odluka što smo donio da ćemo osnivati ova udruga stranih dragovoljca Domovinskog rata, da ćemo se izboriti za naše pravo. Čini se da su svi koji su Hrvatsku došli braniti ostali uz nju trajno vezani. Gaston Besson nakon rata vratio se u Francusku, ali se prije 2 godine preselio u Vinkovce. And I came here to live here in a peace country. I mean, we fight for the freedom of this country, and I never leave the freedom. I always leave the bad moments. Good news is I'm married now, and I got a beba 2 months old. Pola Francus, pola Herzegovac, 100% šokac. That's a good.